Iz teritorijalne vatrogasne jedinice Prijedor su rekli da na pragu sezone grijanja vatrogasci žele da sugerišu sugrađanima da očiste dimnjake ukoliko to već nisu učinili. Pa kao i u više prilika do sada, pripadnici teritorijalno vatrogasno spasačke jedinice Prijedor realizuju aktivnosti na edukaciji građana o provođenju preventivnih mjera zaštite od svih vrsta požara. S obzirom da je počela grejna sezona i da je ta sezona uvijek praćena povećanim brojem požara dimnjaka, odlučili smo da je ovo pravo vrijeme da realizujemo jednu aktivnost i podjelu promotivnog materijala o sprečavanju požara dimnjaka. Sam promotivni materijal je koncipiran iz više dijelova. U prvom dijelu je rečeno našim građanima šta je to požar dimnjaka, koji su to uzroci nastanka požara i kako spriječiti požare dimnjaka, zatim koje su to opasnosti kad se požar dimnjaka uopšte desi i kako postupiti. Moram da kažem da je ova, kao i sve dosadašnje akcije, realizovana uz svesrdnu pomoć gradske uprave. Sam požar dimnjaka su opasni po tome što dolazi do oštećenja same konstrukcije dimnjaka i postoji opasnost da se požar proširi na okolne prostorije. Prijedorčani se mogu obratiti vatrogascima na besplatan telefon 123 gdje mogu stupiti kontakt sa dimnjačarima koji rade na području ovog grada. Građani su obavezni jednom godišnje da čiste dimnjake, ali bi preporučili i dva puta, i to na početku i na kraju sezone. Ja koristim ovu priliku da apelujem na naše građane da izvrše čišćenje dimnjaka prije same sezone grijanja i u potrebi u toku sezone grijanja. Naravno, taj posao bi bilo dobro da bude povjeren ovlaštenim institucijama, odnosno obučenim osobama, dimnjačarima, jer pored toga što će oni kvalitetno očistiti imovodne kanale, oni će moći da utvrde da li postoji oštećenja na samoj konstrukciji i kako bi spriječili širenje dimnjaka na zgrade. Jutro smo imali sastanak sa šefom odsjeka mjesnih zajednica gospodinom Vukovićem gdje smo podijelili određeni broj plakata koji će biti distribuirane po mjesnim zajednicama kako bi i građani koji danas ne uzmu materijal bili upoznati šta to preduzeti da bi se broj požara dimnjaka sveo na najmanju moguću mjeru. Promotivna kampanja sprečavanja požara dimnjaka usmjerena je ka informisanju stanovništva, čime se daje značajan doprinos unapređenju sistema zaštite i spašavanja kao i bezbjednosti stanovništva kada je riječ o protiv požarnoj zaštiti.